hrvatskih branitelja, dame i gospodo. Danas je uistinu veliki dan, možda i najveći dan za jačanje hrvatske vojske i hrvatskog ratnog zrakoplovstva u proteklim godinama. Ministar Anušić prisjetio se gospodina Živkovića, čija obitelj ovdje pa ih posebno pozdravljam, i svih onih koji su u gotovo nemogućim uvjetima u vremenu velikosrpske Miloševićeve agresije na Hrvatsku činili sve da obrane hrvatski teritorij i ostvare našu slobodu. Zahvaljujem i njemu i brojnim pilotima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji su danas ovdje sa nama. Zahvaljujem i supruzi gospodina Rudolfa Perišina koji sam također vidio. Puna su srca svih na ovom zajedničkom velikom ostvarenju kojim jačamo sposobnosti hrvatske vojske, stječemo snagu odvraćanja kakvu nikada do sada nismo imali, jačamo strateško partnerstvo sa Francuskom, ušli smo u obitelj obitelj Rafala i to u potpunosti mijenja naš međunarodni položaj, pa i našu ulogu u okviru Sjevernoatlantskog saveza i našu ulogu u okviru Europske unije ili drugih međunarodnih organizacija. Želim zahvaliti svima koji su u proteklih 8 godina radili na ovom projektu. Čovjek se uvijek dobro osjeća kada jedan posao od početka uspije dovesti do kraja. A ova nabava višenamjenskog borbenog aviona je zaista bio zahtjevan proces. Želim zahvaliti prvom ministru obrane u mojoj prvoj vladi i potpredsjedniku vlade Damiru Krstičeviću koji je također ovdje. Hvala Damire na tebi jedino svojstvenoj energiji i poticaju da zajedno sa svim generalima Hrvatske vojske i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva odmah na početku prvog mandata pojasniš koliko je važno nakon niza godina rasprava donijeti strateške odluke. I mi smo te odluke donijeli. No koliko je to bilo zahtjevno vidjeli smo kada nismo uspjeli u prvom pokušaju, kada F-16 Barak nije došao u Hrvatsku zbog određenih poteškoća. Ali izvukli smo pouke i naučili lekcije. Nismo se dali pokolebati. Krenuli smo u drugi proces. Proces koji su vodili admiral Hranj i predstojnik moga ureda Zvonko Frka Petešić, kojem posebno zahvaljujem na tome. Zahvaljujem i bivšem ministru obrane Mariju Banožiću, u čijem mandatu smo nabavili ove zrakoplove i 2021. potpisali i strateško partnerstvo i potpisali ugovore. To je bio velik, zahtjevan proces koji u sebi imao niz dimenzija. Imao je svoju, naravno, vojnu dimenziju, stručnu dimenziju, eksperte koji su analizirali 4 itekako kvalitetne ponude. Imali smo rigorozan, transparentan, do kraja branjiv proces odabira zrakoplova kojeg smo na kraju kupili i zahvaljujem svim članovima povjerenstva. Bio je to zahtjevan i pravni posao, bio je to zahtjevan i financijski posao. Posao u kojem smo gledali kako će nam milijarda eura, koliko koštaju ovi avioni, a i naoružanje, biti uklopljeno u financijsku stabilnost Hrvatske. Nismo željeli da nam se povećava javni dug, vodili smo računa o svemu onome što nas je krasilo proteklih 8 godina, to je odgovorno upravljanje javnim financijama. Jedan ovakav trošak nismo željeli napraviti na način koji bi poremetio putanju financijske stabilnosti državnih financija. I zato sada, kada gledamo i na ovaj period treninga, obuke koja se odvijala u Francuskoj naših pilota, naših tehničara, naših mehaničara, izgradnje ovih hangara koji su ovdje, koji prije nije bilo, možemo zaista biti zadovoljni. Zahvaljujem i potpredsjedniku vlade i ministru obrane Ivanu Anušiću, koji ovih
zadnjih nekoliko mjeseci vodio računa zaista na dnevnoj bazi da dođe do isporuke ovih Rafala upravo sada. I zato od srca zahvaljujem svima i čestitam svima. Ovo je neponovljiv trenutak, trenutak koji nije za jednu godinu, za dvije godine. Ovi avioni će tu biti s nama, živjeti s nama, čuvati hrvatsko nebo, kopno i more sljedećih sigurno 40 godina i bit ćemo respektabilna vojna sila, ona koja se u području između Bavarske i Grčke može pohvaliti kad dođu i ovih preostalih 6 aviona i kad se upotpuni eskadrila najjačim vojnim zrakoplovstvom u ovom dijelu Europe. Od srca čestitam i veselimo se jer ovo se ne događa svaki dan. Hvala vam.